Dragi moji Hrvati, dragi povratnici i svi vi koji svoje srce nosite ovdje u domovini. Obraćam vam se danas jer je trenutak takav da moramo ogoliti istinu. Posljednjih dana naša inicijativa, naša zajednička nada da povežemo ljude i olakšamo povratak kući, našla se na meti. Kolegi i meni su ugašeni kanali komunikacije, marketinški profili koji su nam bili alati za dopiranje do financije, za održavanje i vođenje, privremeno su obustavljeni. Ali naravno, samo za one koji znaju. Neki će pomisliti da je ovo napad na nas dvojicu. Varaju se. Ovo nije napad na pojedince. Ovo je napad na svakog od vas koji sanja o povratku. Ovo je napad na cijeli hrvatski narod kojim se pokušava uskratiti pravo na domovinu. Cilj im je bio jednostavan. Presjeći nam sredstva, ukrasti nam vrijeme i utišati glas koji govori da povratak nije samo moguć, već i neophodan. Željeli su nas vidjeti poražene. Ali duboko su se prevarili. Ako nam sruše sve, mi ćemo izgraditi ponovo. Još jače. Želim da znate, nismo sjedili samo skrštenih ruku. Angažirali smo odvjetničko društvo iz Londona i pravna bitka tek počinje koju ne možemo dočekati. Ovo smatramo terorističkim napadom na našu misiju i našu domovinu. Tko god stoji iza ovoga, suočit će se s posljedicama na svim pravnim razinama koji će biti epskih razmjera. Idemo do kraja. Nikada se nećemo odreći svog naroda koji vapi za svojim korijenima. Službene note bit će upućene Hrvatskom saboru i Europskom parlamentu. Također i svim medijima po Hrvatskoj. Nećemo stati. Naš narod zaslužuje svoju zemlju, a ova zemlja zaslužuje svoj narod. Pozivam vas na podršku. Dijelite ovu poruku, neka se čuje da nam se ne može ugasiti niti zastrašiti. Povijest nas je naučila jednu stvar. Hrvati su najotporniji i najsnažniji upravo onda kad je najteže. Zato neka im ovo bude jasno. Nevrijeme je naše vrijeme. Vraćamo se još jači, još složniji, još odlučniji nego ikada prije. Vidimo se u domovini.